Draga braćo i sestre, dragi vjernici, zamislite da ste toliko bolesni da ležite u krevetu, da za vas već počinju tražiti grobno mjesto. To se dogodilo bolesnoj siromašnoj djevojci Esteli, koja ležala čekajući samo kad će umrijeti. Ona je bila služavka i ta grofica gdje ona služila dala joj dio jedne kuće i tu malu sobu samo da u njoj umre. A njezini roditelji od Estele bili su siromašni i nisu mogli živjeti pod istim krovom. Oni su praktički čekali kad će kći umrijeti. Estela piše pismo i šalje ga porodici da ga stavi u špilju u Lurdu. I upravo u toj molbi, u tome pismu, doista Gospa prima svako pismo. Toliko sam puta bio svjedokom ljudi koji u Međugorju napišu pismo i ostave ga na brdu ukazanja. Možda mi ljudi to spalimo ili bacimo negdje, ali nebo čita ono što smo napisali. Marija svako pismo koje smo mi napisali je pročitala. I Gospa kad joj se ukazala Esteli, ovoj djevojci koja je bila na samrtnoj postelji, Gospa je rekla da je pročitala pismo i da ga je odnijela Isusu. I upravo zbog toga pisma Gospa je bila ganuta i uslišala je zavjet i rekla je Esteli da će Isus ozdraviti. Isus je poručio po Mariji da će dobiti ozdravljenje. Evo zato važne su naše molitve, ne samo usmene nego i one pisane. Važno je ono što mi izreknemo, jer kolika je duboka potreba naša ili naša vjera, onda će Isus, odnosno Marija, pokušati kod Isusa da nas Isus usliši, da nam Isus pomogne. Evo zato najgore je doći prazan, doći bez osjećaja, doći bez molbe. I Gospa se je ovoj djevojci ukazala sa škapularom, škapular srca Isusova. U jedne noći kad je bilo ukazanje, s jedne strane kreveta bio se ukazao i đavo, no odmah je došla Marija sa svojim škapularom oko sebe i rekla je Sotoni da odstupi, jer Estela je, kaže Marija, obučena u moju odjeću. A koja je to Marijina odjeća koju mi možemo nositi ako su nju obučemo? To je škapular. Mnogi svećenici nose škapular. Ovo je bio škapular srca Isusova i Marija kaže ako taj škapular stavimo preko sebe i nosimo ga stalno, mi smo obučeni u odjeću neba i zlo nam ne može nauditi, pa ni ljudi. Ivan Pavao II. Nosio je škapular i upravo kad je bio upucan na trgu, on je tad na sebi imao škapular i bio je pri svijesti kad je došao u bolnicu skoro i tad je rekao za vrijeme operacije prije da mogu sve s njega skinuti i haljine i košulju, da ga mogu operirati, ali ne smiju skinuti škapular. I operacija je trajala preko 6 sati i za sve to vrijeme operacije Ivan Pavao II. Imao na sebi škapular. To je bila odjeća neba. I ja nosim škapular. I mnogi drugi svećenici poznaju mi koji nose škapular. I mnogi drugi ljudi. Dosta ljudi ne zna što je škapular. Zapravo to je odjeća neba. To je Marijina zaštita. Kao da nas Marija grli. I dobro bi bilo kupiti negdje škapular. Ima mnogo radnji koje ga prodaju. Otići kod svećenika da ga posvjeti i obredno da ga stavi oko vrata nama. I kad obučemo škapular, mi praktički smo dali svoje tijelo, svoj život Mariji. Unatoč svim našim kušnjama, slabostima, taj nam škapular doista pomaže da se borimo protiv zla. Kad ga skinemo, onda smo nemoćni. Ali dokle je god škapular na nama, zlo nam ne može ništa. I još jednu važnu poruku Gospa je uputila
ovoj vidjelci, a to je, kad se pričešćujemo, primati Krista dostojanstveno, primiti Krista tako da si ganut, ne brzinski, ne samo na ruke što brže u usta primiti tijelo Kristovo, onda otići u klupu i pričati, nego dostojanstveno, zato pričest nikad ne može biti brza i ne bi trebala sporo dolaziti pred svećenika. Da svećenik kad kaže tijelo Kristovo, da vi vidite to tijelo Kristovo, ne da to ide brzo i mehanički, i onda primiti Krista i dostojanstveno se vratiti u klupu i zahvaliti Kristu što je došao u moju dušu. Da Krist u Euharistiji bude svečanost, a ne samo nešto usput. Evo, mnogo možemo naučiti od ovoga ukazanja.